Drugo polufinale Dore 2024. prošlo je bolje nego prvo, iako je bilo gafova. Tu se ističe greška u matrici na kraju nastupa Natalie Balmix. Na sreću, ostatak nastupa je bio solidan, izborila se sa zahtjevnim refrenom nekako. Prošla je u finale, pa u nedjelju slijedi popravni za tehniku HRT-a. Za razliku od prve večeri, nastupi su odrađeni manje više bez većih poteškoća. Najslabiji su bili oni koji nisu prošli. Lu Dedić otvorila je večer s plavim leptirom i nije oduševila kao ni sama pjesma. Isto se može reći i za James Knighta, koji se zbilja potrudio s nastupom za pjesmu Nebo plače, ali nesiguran vokal i manjak pjevačkog iskustva bili su očiti. The Splittersi također nisu briljirali sa skladbom Otkad te sanjam, nije tu bilo ništa posebno. Žao mi malo i Tija što nije prošao dalje, nažalost pametnom dosta, daleko je od onoga što je Boytronic nekada pisao. Boris Štrok ima odličan vokal i dobro iskorištenu pjesmi, iako je sam nastup bio pomalo čudan. Lara De Marin imala je koji trenutak nesigurnosti na Ne vjerujem ti, ali pjesma nije loša i zaslužen prolaz. Kao i za Alena Đurasa i Tamburašku uspavanku, dobar nastup, nažalost generičke i zaboravne pjesme, ali lijepo je bilo vidjeti tamburicu na Dori. Sličan EDM feeling na pozornicu donijela je i Vatra u netipičnoj za njih pjesmi Slatke suze, Gorka ljubav. To nam je malo kvarilo Čudno ponašanje Ivana Dečaka i Kreveljenje na kraju. Keđo me oduševio s izvedbom Voljene žene. Dobar je vokalist, snažan interpretator i digao je nastupom pjesmu koja mi je s vremenom postala sve draža. Marcela je zatvorila večer s Gasoline i najbolje iznijela zahtjevnu pjesmu, što i ne čudi. Dobra je pjevačica i to je ovdje pokazala. To što kopira Lorin u svakom pogledu nije pohvalno, ali da pobjedi, bar se uklapa u Eurosong estetiku i zvuk. I dolazimo do favorita natjecanja, Baby Lasagne. Ne mogu reći da me pretjerano oduševio nastupom. Dio je njegova krivica, dio HRT-ove tehnike koja će se valjda do nedjelje znati sabrati. Rim Tim Tag i Dim nije lako izvesti uživo i valjda će biti bolje u nedjelju jer takav nastup ne prolazi na Eurosongu. Iako je pjesma najbolja od svih za pjesmu Eurovizije, radije bih poslao nekog drugog tko će bez greške odraditi posao. U nedjelju je finale i bit će zanimljivo vidjeti hoće li greške biti ispravljene.